Malo koji Dubrovčanin i Dubrovkinja ne znaje pripovijest, odnosno legendu, kako je Sveti Vlaho postao parcem njihova grada. Stanovnici Dubrovnika, tada još sredovjekovne komune, štuju ovog sebastijskog biskupa još od druge polovine 10. stoljeća kao svog glavnog nebeskog zagovornika. Mada najčešće se vodimo mišlju kako s ovim nazivom u resu isključivo iz duhovnih pobuda, zvanična povijest pripovijeda nešto drugačije. Kult Svetog Vlaha u Dubrovačkoj Republici bio je strogo državan, a sama festa državni blagdan. Čini se na prvi pogled u stanovitom smislu kontradiktornim da kako protokom srednjevjekovlja, sazrijevanjem komunalnih struktura, će opadati utjecaj domicilne, dakle Dubrovačke crkve, na sam politički život. Činilo bi se, bilo bi za očekivati, da će slabiti kult Svetog Vlaha. Međutim, to se nije dogodilo. Upravo suprotno. Država od crkve preuzima taj kult, ona ga do tada poštuje, ali počinje ga vrlo jasno instrumentalizirati i ta ishodišno gledano, prije svega crkvena, vjerska svećenost sve više će biti u funkciji konkretne političke organizacije koju prepoznajemo već od 1358. pod jasnim i krajnje uglednim naslovom Dubrovačke republike. Idealnim poglavarom ove patricijske državice, koja će ugled zaslužiti prvenstveno svojom ekonomskom moći, održivosti i uglavnom miroljubivim unutarnjopolitičkim odnosima, postaće upravo Sveti Vlaho. Već oko 1026. u grad pristiže dio Svećeve Lubanje. U srpnju 1346. Dubrovčanin Toma Vicijan daruje moći lijeve ruke Svetog Vlaha. Ulcinjanin Stjepan Marinov pak stotinja godina kasnije iz Raške donosi moći Grkljana, a s Krfa uskoro pristižu oni desne ruke. Mada je riječ tek o pokojoj koščici tijela sveca, nužnost njihova pribavljanja bila je neophodna kako bi se postigla snažna ukorijenjenost kulta štovanja, personifikacija, odnosno identifikacija Republike sa božanstvom. Kao tako, uživat će baš poput njene najveće suparnice, Serenisime Republike Veneta, jedinstven status. Knez Republike, to je ovaj koji prolazi svaki mjesec, ali onaj koji doista jest knez u metaforičkom smislu riječi i suveren u smislu naše privatnosti i naših sudbina, to je Sveti Vlaho. To nije ovaj ili onaj senator koji je izabran na mandat od 30 dana. To nadnaravno što je pripada izvorišno crkvi i prostoru vjerskog osjećaja i opredjeljenja pojedinca, to će država instrumentalizirati u svoje svrhe, pa ako zagledate primjerice portal samog Kneževog dvora iz 15. stoljeća i njegov ikonografski program, onda ćete vidjeti da je taj osvješteni patricijat održavljen, dakle onaj koji je preuzeo vlast i u potpunosti sve ključne silnice vlasti doveo pod svoju kontrolu, on će sam sebe sakralizirati. Na tome ulazak u Knežev dvor ne izgleda kao ulazak u državni ured, ni u vladu. On izgleda kao ulazak u jedan produhovljeni, čak reklo bi se vjerski prostor. Ovome jasno progovara ikonografski program skulpturski realiziran kako na pročelju, tako i u prostoru onudobnog atrija, rezidencije Dubrovačke vlade koji sugerira da je to vlast pred kojom se pada ničice, baš kao pred božanstvom. Njene glavne institucije bila su tri vijeća čiji članovi su isključivo pripadnici vlastele. Oni tako reći monopoliziraju javne funkcije u Republici. Suprotnom letačkom duždu koji je imao znatno veću moć te mu je mandat bio doživotan, Dubrovačkom je trajao tek mjesec dana. Vremenom vlast im se postepeno oduzimala, svevši ih na nivo službenika koji za svoj posao čak nije ni primao novčanu naknadu. Naime, sama čast smatrala se dovoljnom plaćom. Iako se svako od tih vijeća specijaliziralo za neke poslove, nije postojala jasna podjela zadaća i kompetencija među njima, tako da je u raznim okolnostima svako od njih moglo
moglo se baviti pitanjima poput molbi pojedinaca, razmatranja nekog diplomatskog pitanja ili zakonskog prijedloga. Naravno, na čelu Republike bio je knez koji je predsjedao sa sva tri vijeća i sazivao ih, te je igrao vrlo važnu ceremonijalnu ulogu. Knezu je u većini njegovih aktivnosti pomagalo, ali ga i nadziralo 11 vlastelina koji su zajedno s njime činili malo vijeće. Malo vijeće je bilo jedno izvršno tijelo koje se samostalno bavilo svakodnevnim poslovima, ali je također imalo vrlo važnu funkciju sastavljanja dnevnog reda za druga vijeća i provođenja njihovih odluka. Senat Republike brojao je do 50 članova. Veliko vijeće drugo je po značaju, te se anakrono može nazvati nosiocem državne suverenosti. Temeljna karakteristika dubrovačkog sustava vladavine patricijski kolektivizam, koji će se uglavnom pokazati korisnim, no i štetnim po sam opstanak države. Naime, kao što je slučaj brojnih talijanskih republika pokazao, možda glavna prijetnja kolektivnim republikanskim vladavinama bila je koncentracija moći u rukama jednog pojedinca ili manje grupe. To je rezultiralo time da je većina važnih talijanskih republika okončalo pod vlašću jednog čovjeka ili jedne dinastije pod signorijom. Svjesni toga, dubrovački vlastodržci su stoljećima sustavno brinuli da se održi ravnoteža moći unutar patricijata, ravnoteža moći koja je bila nužna za funkcioniranje skupne vlasti. Taj kolektivizam jasno je vidljiv i ekspliciran u zakonskim zbornicima ili kod dubrovačkih kroničara, koji svi inzistiraju na jednakosti svih patricija i na tome da vlast pripada isključivo patricijatu kao cjelini. Taj isti mentalitet ili taj isti skup vrijednosti jasno je vidljiv i u brojnim konkretnim institucionalnim aranžmanima. Ti aranžmani doprinijeli su onome što se često naziva impersonalnost dubrovačke vladavine. Strah od koncentracije moći u rukama pojedinca ili manje interesne skupine uvjetuje da se sve odluke donose zajedno. Iako je nevjerovatna politička stabilnost Dubrovnika, dakle činjenica da Dubrovnik ima kontinuitet institucija od više stoljeća i da u njemu nije bilo nasilnih sukoba stranaka i frakcija kao drugdje, iako su dakle uzroci ove fenomenalne stabilnosti sigurno mnogostruki, nema sumnje da je upravo ovaj skup institucionalnih mehanizama i aranžmana bio silno važan u osiguravanju tog dubrovačkog fenomena. A taj fenomen oslanjao se na lik Svetog Vlaha. On je istovremeno državnički simbol, ali i simbol jednog svetačkog kulta. Svjesno, država se potpuno identificira sa svojim parcem. Ovo što čujete na Kandeloru, gdje biskup ponavlja onu vrlo staru, vrlo stari pozdrav admirala Republike, je kratka verzija gdje se spominju svi sveci Jadranskog bazena i čak i neki sa zapadne obale Italije, recimo San Gennaro za Napulj, svi osim Svetog Marka. Tako da i tu imate, da tako kažem, jedan aspekt vanjske politike Dubrovačke Republike, svi sveci, samo ne oni koji čuvaju protivnika. Tako da Sveti Vlaho u svojoj posebnosti, u identifikaciji sa Dubrovnikom, predstavlja zapravo i glavni adut državne politike. Pri očuvanju ovog državotvornog kulta služi se svim raspoloživim zemaljskim sredstvima. Sve ono što je išlo na uštrb kultu sveca, recimo onaj poznati incident sa krađom jednog od ruka Svetog Vlaha, to je predstavljao prvorazredni izazov Republici. Išli su do krajnjih mjera kako bi povratili tu ukradenu relikviju. Ima bezbroj sličnih slučajeva, ali naravno
Bio je jedan trenutak poslije Francuske revolucije kada sveci nisu bili popularni na Sredozemlju. Jakobinska, Francuska, pa i ona za vrijeme Napoleona bila je nesklona crkvi. Tako da je u zadnjoj fazi Dubrovačka republika maknula lik Svetog Vlaha sa svoje pomorske zastave i koristila je prethodno vrlo stari lozung, ne, Libertas, ali to je dvosmisleno. Naravno, uklapalo se u tradicije Francuske revolucije, međutim, za Dubrovčane ili za dubrovačku vlast to je u prvom redu predstavljalo identifikaciju sa slobodom države. I to je zapravo bilo naglašeno. Ali Sveti Vlaho je u tom trenutku bio, barem što se tiče plovidbe po morima, sakriven. Padom Republike Sorlanda je spušten stijeg Svetog Vlaha. Pod paskom Austro-Ugarske vlasti javno obilježavanje feste se dokida, te je ono svedeno na misno slavlje unutar crkvi. Uskoro na zahtjev Beča, papinska kurija ukida tisućgodišnju Dubrovačku nadbiskupiju. To je bio posljednji čavao u lijesu slavne Dubrave. Nakon pada Republike, taj kult je bio dosta problematičan. Tako da u 19. stoljeću ima mnoštvo situacija gdje nove austrijske vlasti pokušavaju otkloniti Dubrovčane od pretjerane identifikacije sa ovim kultom zbog toga što je vezan uz spomen na nezavisnost Republike, što su naravno habsburške vlasti pokušale spriječiti. Tako da Sveti Vlaho uvijek na neki način identificiran s Dubrovnikom i kad je riječ o Slobodnoj Republici i u kasnijim razdobljima. To je sigurno tako bilo i za vrijeme prve Jugoslavije i za vrijeme druge Jugoslavije, kada je manifestacija kulta, dakle procesije Svetog Vlaha, maknuta od 3. veljače na dan Svečevog blagdana na prvu nedjelju nakon 3. veljače, osim ako je naravno to bila i nedjelja. Tako da se na taj način željelo do kraja identificirati Svetog Vlaha isključivo sa poludozvoljenim crkvenim kultom. I naravno to je predstavljalo izazov, tako da imate jednostavno natjecanje u prkošenju vlastima na razne načine, broju barjaka, koliko ljudi došlo i tako dalje. Pod povećalom komunističkog režima odanost i gorljivost prema štovanju kulta Parca ipak se ne gasi. Što više 50. i ranih 60. godina prošlog stoljeća, festa Svetog Vlaha bila je prilika za odmjeravanjem snaga. Brojali su se barjaci, izgovarale propovjedi poput one zagrebačkog nadbiskupa Franje Kuharića objavljene u Glasu koncila. U njoj on se jasno obračunava s tada nepopularnim državnim sustavom.